Dva vijeka od rođenja Petra II. Petrovića Njegoša, crnogorskog pjesnika, vladike, vladara i filozofa, važan je jubilej za Crnu Goru, ali i važan datum u kalendaru televizije Crne Gore. Zato već mjesecima traju pripreme i snimanje emisija u kojima ćemo o Njegošu govoriti sa različitih aspekata. Riječ je o projektu koji je osmislila direktorica televizije Crne Gore Radojka Rutović u saradnji sa urednicima programa. Više od dva mjeseca na programima javnog servisa emitovat ćemo 15 sati novog i oko 10 sati programa iz arhiva naše kuće. To znači da će na programu televizije Crne Gore više od dva sata sedmično biti posvećeno Njegošu. Program je koncipiran kao sinteza i prožimanje novih žanrovski raznovrsnih sadržaja koji će biti dominantni i arhivskih zapisa iz naše bogate riznice. U pripremi ili fazi realizacije su 4 dokumentarne emisije, pola vijeka Njegoševe nagrade, stogodišnja hronologija u čast Petra II., zatim priča o zdanjima u kojima je život započeo, stolovao i bolovao crnogorski vladar, kao i emisija o Njegošu u dijelima likovnih umjetnika i još posebno ističem dva značajna serijala, ukupno 8 epizoda koje pripremaju naučno-obrazovni i kulturno-umjetnički program. Kako čitamo i tumačimo Njegoša danas samo su neka od pitanja na koja ćemo pokušati da odgovorimo kroz emisije koje priprema kulturno-umjetnički program televizije Crne Gore. Radimo seriju od 4 dokumentarna filma kroz koje ćemo pokušati da osvjetlimo Njegoša iz različitih uglova, ali osvjetljavajući Njegoša osvjetlit ćemo i vlastito doba i sebe same, jer pored činjenica koje stoje neosporno o Njegošu, stoji i to da smo ga zloupotrebljavali, da smo ga drugačije tumačili, da nam je bio često dobra umjetnička inspiracija, ali stoji pitanje na koje ćemo pokušati odgovoriti kako ga približiti omladini 21. vijeka, kako sa tim divnim i bogatim nasljeđem koje ide iz našeg bića baratati u 21. vijeku. Osim emisije Njegoškoj inspiraciji u likovnim djelima, naučno-obrazovni program priprema 4 emisije serijala koji je posvećen Njegoševim putovanjima u Italiju, Austriju, Rusiju. Mi ćemo pokušati da rekonstruišemo kako su izgledala ta njegova putovanja, s kim se susretao, gdje se kretao, kakav je bio njegov doživljaj i koliko je prihvatao vrijednosti zapadne kulture i s druge strane kako su oni njega doživljavali, kakva je bila recepcija njegovog djela u tim zemljama i da li je uopšte u to vrijeme postojala svijest kod njegovih savremenika o veličini Njegoša. Još jedan pravac koji će naravno pratiti ove emisije i Njegoš i njegova vladarska uloga i odnosi Crne Gore u Njegoševo vrijeme sa Rusijom i Austro-Ugarskom. Na našoj televiziji biće prikazani dokumentarni film Branka Baletića Njegoš noć skuplja dva vijeka. U saradnji sa Crnogorskom kinotekom prikazujemo retrospektivu starih dokumentarnih filmova o Njegošu snimljenih sredinom prošlog vijeka i iznosimo na svjetlo dana naše arhivsko blago. Tu mislim i na emisije novije produkcije, portret Petra II. Iz serijala Dinastija Petrovića, zatim emisije Lučak bez vijekove, Njegoševim tajnim stazama i mnoge druge, kao i stare zapise sa patinom posljednjih decenija minulog stoljeća koje ćemo pokazati u okviru TV arhiva. Javni servis naravno pratit će i sve manifestacije na državnom nivou. Pored toga, televizija Crne Gore organizovat će i više debata u kojima ćemo govoriti o Njegošu kao vladaru, duhovniku, pjesniku. Večeras na prvom programu televizije Crne Gore u 21 sat emisija Pola vijeka Njegoševe nagrade.